koja je 22. ožujka 2020. godine stradala u razornom potresu i momentalno ima oznaku privremeno neupotrebljivo. 650 djece baš iz ovog područja Bukovac, iz osnovne škole Bukovac, je pohađalo online nastavu kao i sva ostala djeca. Međutim, kako se stišala pandemija, naša djeca iz osnovne škole Bukovac su preseljena, dakle, u 4 škole diljem Zagreba. Govorimo o 2 škole na Peščenici, Fran Krsto Frankopan i Petar Preradović. Govorimo o školi Žuti Breg iz Gornje Dubrave i Jordanovac, to je susjedni breg ovdje preko puta. I moja osnovna škola koju sam ja pohađao, i gle čuda, ovo pročelje vam izgleda identično kao u ono vrijeme kada sam ja bio u ovoj školi. Jedan prometni kolaps. Naši učenici, kao i naši profesori, su imaju puno više posla. Naime, gube vrijeme sa odlaskom u školu i vraćanjem iz škole na... Nemaju školu koja im se obećava zadnjih 13 godina. Pavić i roditelj sam jedne djevojčice koja pohađa osnovnu školu Bukovac i dvoje starije djece koja su istu školu završila. Naime, ovo je i moja osnovna škola koju sam ja pohađao, i gle čuda, ovo pročelje vam izgleda identično kao u ono vrijeme kada sam ja bio u ovoj školi. Naime, problem nam predstavlja sada odlazak na ove 4 lokacije, što je gospodin Troskot spomenuo, na 4 lokacije škole, i treba naglasiti da su neke škole također stradale ovim potresom koji je bio 22.3. Neke škole rade i u 3 smjene, što naravno nama roditeljima iziskuje jedan strah od pogotovo ove pandemije. Znači, roditelji i profesori, nastavnici, učenici onih škola, sad su došli još učenici i nastavnici naših škola, povećao se broj, i kažem, strah je jasan od te pandemije. Naime, nadalje imamo problem sa neadekvatnom infrastrukturom prijevoza. Imamo autobuse koja dolaze po djecu na novonastalim autobusnim stanicama koje su zapravo umjetno napravljena od parkirnih mjesta. Sad pokušajte zamisliti kada prolazi autobus Zeta, gradski autobus, i dolazak ovih naših autobusa. Moramo znati da se u autobusima drži razmak među djecom pandemije. To bude puno autobusa. Roditelji koji dolaze parkiraju aute na pločnik, odnosno na cesti, nemaju gdje parkirati. Plus ovi ljudi koji odlaze na posao, stvara se jedna velika gužva, jedan prometni kolaps.